Kaže da tvrtke koje imaju jasno definirane marketinške prodajne procese drugim riječima strategiju uspijevaju povećavati svoje prihode godišnje za oko 20%. Klice Buntovnice, podcast za poljoprivrednike, proizvođače hrane i ostalih poljoprivrednih proizvoda koji žele podići vrijednost svoga rada kroz dizajn, strategiju i suvremene marketničke i prodajne alate. Navedeno nije rezervirano samo za velike brendove, a mi smo ovdje kako bi vam to i dokazalo. Samim time što se bavite poljoprivredom, već ste uzeli stvari čvrsto u svoje ruke. Zgrabite još čvršće kroz znanja koja ćemo podijeliti s vama. Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu podcasta Klice Buntovnice. Danas je Andreja skuhala temu i odmah je napravila dvije porcije, tako da imamo dvije epizode, a epizode će se baviti najčešćim greškama u marketingu koje radimo kao vlasnici malog poslovanja. Kad sam gledala ovaj pregled, već sam vidjela <laughs> svoje, definitivno ih imam. Pa ono, ne bi duljila, ja bih odmah prepustila zapravo Andreji da krene na grešku 1, osim ako nema nekakav uh, uvod pametniji od mene sad. Pa nemam nikakav pametniji uvod od tebe sad, ali ću se složiti s tobom da, da mi kao mikropoduzetnice, ja sam isto primijetila, znači nije ovo samo temeljem istraživanja nekakvih uh, poslovnih iskustava, nego zapravo i osobnih poduzetničkih iskustava, greške i propusti koji se dešavaju u marketingu i šta bi možda bilo bolje da radimo. Ali da, ajmo mi krenuti redom. Pa prva greška je nešto što već spominjemo kroz sve ove naše epizode, skoro će ih biti 40, a to je bez plana u nekakvoj marketinškoj komunikaciji, tržišnoj džungli, ajmo to tako reći. Mnogi, zaista mnogi upadaju u ovu zamku, mikropoduzetnici krenu raditi, nemaju plan, krene im poslovanje, onda se moraju vraćati dva tri koraka nazad, prilagođavati i strategiju i vizualni identitet i slično a ono što vam mi možemo reći prvo niste sami u toj greški zaista, je, zaista ima puno poduzetnika na tržištu a kako je doskočiti pa krenite s tim pitanjima razumijete li svoje kupce razumijete li njihove potrebe znači vraćamo se na onog idealnog kupca i njegovo korisničko putovanje i zapravo dubinsko dubinsko razumijevanje tko je on ajmo reći poslovanje s kupcem u centru u punom smislu riječi. Ja ću prije nego što prepustim a, tebi mikrofon za grešku broj 2, spomenuti samo jednu zanimljivu statistiku koju je HubSpot nedavno izbacio, pošto ono sam ja vezana uz, uz taj alat, a to je da tvrtke, to je naravno istraživanje među korisnicima HubSpota, a, a, kaže da tvrtke koje imaju jasno definirane marketinške i prodajne procese, drugim riječima strategiju, uspjevaju povećavati svoje prihode godišnje za oko 20%. I mislim da je to evo, jedna zanimljiva informacija koja može potaknuti naše slušatelje da malo krenu više planski djelovati po pitanju poslovanja. Pa prilično impresivna brojka. 20% ono stvarno zna napraviti veliku razliku. Da. E sad, greška broj dva u marketingu je da osim što nemate plan, nemate ni karakter. Zapravo vaša priča zvuči kao i sve druge. A to se recimo može primijetiti po tome što mnoge web stranice u industriji izgledaju i zvuče slično i onda koriste te nekakve generičke marketinške taktike, vizuale. Pa zapravo ne znate na kojoj stranici se nalazite ako ono ne prepoznajete recimo logotip. A znamo da u poslu kao i u životu treba biti autentičan da kupci traže nešto posebno s čime se mogu povezati s vama i zapravo u marketingu je bit u autentičnosti i nekoj vrsti inovacije. Pa sad možete razmisliti recimo o stvarnim potrebama svojih kupaca, kreirati priču koja odražava kako im možete pomoći i to onda može biti srž vašeg marketinga i komunikacije prema van kaže set godina kao nekakav ajmo reći marketinški guru ono svako ko se bavi marketingom zna tu čelavu facu sa cvikama ne on veli ljudi ne kupuju proizvode oni kupuju priče koje ti proizvodi predstavljaju ja se sad tu mogu slagat potpuno ili ne slagat ja se djelomično slažem s tim ali recimo da je zapravo dobro opisuje ovu grešku broj dva. Dobro, nedavno sam bila na predavanju našeg poznatog uh, znanstvenika korada i upravo je on isto komunicirao da naše društvo zapravo ulazi u društvo gdje je glavni proizvod priča. Dakle, uh, što i poklapa se s ovim što set zapravo propovijeda zadnjih 20 godina, ajmo reći da je to sad u svom punom sjaju. Međutim, krenimo mi dalje. Ajmo mi malo spomenuti našu treću grešku. Trenutno imamo, imamo, jednu, imamo jednu situaciju potencijalnu upravo u ovom kontekstu, a treća greška je zapravo web stranica koja ne radi ono što bi trebala raditi. Produkcija web stranice kod mnogih mikropoduzetnika je često spada u kategoriju ovih random acts of marketing, to jest sporadičnih marketinških taktika. I vezana je na to da ju često rade bez prethodno razvijene strategije i definiranih idealnih kupaca i kvalitetno posloženog vizualnog identiteta. I najčešće se na tržištu desi da poduzetnici zapravo moraju ne da mora, pa mislim moraju zato što rade krive korake. Raditi u prvih deset godina dvije do tri web stranice što su dva do tri ulaganja i zapravo bacanje novaca kad se ne pristupa tako na jedan strateški način. To je pod broj jedan, znači bez razmišljanja, a drugo... Kupci su danas informirani. Znači, opet se vraćamo na tog idealnog kupca. Znate li ko je on? Koje on informacije traži? U kojoj fazi njegovog korisničkog putovanja i sl. Dakle, web stranice moraju biti vaše knjižnice, ajmo to tako reći. Znači, biti edukativni centri, to je danas u 99% slučajeva prvo mjesto gdje korisnik dođe u interakciju s vašim brendom. Znači vi ga morate educirati šta je vaš proizvod, čemu on služi, kako se s njim koristiti, kako se on može kombinirati s drugim proizvodima. Znači x situacija bi trebali pokriti kako bi svog kupca informirali u procesu njegove kupnje, pa čak i nakon samog čina kupnje. Tako da evo, opet jedno malo istraživanje Uh, iz HubSpota. <laughs> Nije sponzorirana ova emisija HubSpotom, ali eto, <laughs> tu smo. On kaže da tvrtke koje objavljuju 16 plus blog postova mjesečno, znači 16 plus blog postova mjesečno, dobivaju gotovo 3,5 puta više prometa na svojim web stranicama od onih tvrtki koje objavljuju 1 do četiri pet blogova. I sad ja tu mogu razvesti priču i o resursima i koliko vremena treba, pisanje, krvav zanat i sve ostalo, ali možda to za neku drugu temu kad ćemo malo više pričati o, o samim segmentima digitalnog marketinga. Ja bi sad prebacila mikrofon, Barbara, opet tebi da probamo malo proći na iduću grešku. Osim ako nemaš nešto za nadodat. Da, eto. Da, ja bi zapravo samo nadovezala, možda bi ukratko rekla, znači web stranica nije pasivna brošurica, kakve smo znali viđati ono kad je tek u začecima jeli, internetskih stranica, nego je zapravo, ajmo reći, mali portal koji koristite je. za svoje poslovanje i sadržaj na njoj se aktivno mijenja i nadopunjuje. Evo, samo to. Odlično. Odlično. A, greška broj četiri je da ne znate na kojem koraku putovanja se nalazi vaš korisnik. To znači, da li je on na samom početku pa traži nekakav proizvod općenito ili traži konkretno vas i kupuje proizvod, to je već zadnji korak. Znači, vi ne znate na kojem koraku se taj vaš korisnik ili kupac nalazi. Zašto je to razumijevanje korisničkog putovanja bitno? Zato što kupci doživljavaju brend kroz faze kupnje. Neće ga isto doživljavati na samom početku kad se sjeti da mu možda treba rješenje za neki problem jer ni ne zna koje je rješenje i neće se isto ponašati u pretraživanju naravno sadržaja kad mu je recimo neki prijatelj preporučio točno vas za nešto, jel' tako? Znači, važno je optimizirati svaku tu dodirnu točku, ne samo znači radi privlačenja već i kvalitetnih prodajnih prilika cilj je da prodate na kraju, ne? A dizajnirano korisničko iskustvo potiče generiranje prihoda, vrlo jednostavno. Šta možete napraviti? Možete mapirati to putovanje, kreirati vašeg idealnog kupca, što opet i opet i opet pričamo o tome, identificirati koje su sve dodirne točke u kojima se kupac može sa vašim proizvodom ili brendom naći i na osnovu toga pružiti relevantan sadržaj. Kako to napraviti? A testiranjem i iteracijom. <laughs> to je to. Znači ne možete znati dok ne probate, je li tako? Imaš ti nešto za dodati? Pa nemam osim da ću petu grešku zapravo započeti citatom a on kaže uspješan marketing ne ovisi o jednoj ta taktici on je rezultat sveobuhvatne strategije koja koristi različite kanale kako bi se povezala s kupcima na različite načine citat je od Ane Hendli koja inače glavna urednica portala Marketing Profs dakle šta to znači to znači da stavljate ne sva svoja jaja u jednu košaricu dakle danas je jako popularno i moderno da se svi oglašavaju na facebooku i da svi imaju facebook paidove jer je to nekako najjeftiniji oblik digitalnog komuniciranja s tržištem Nekad davno na početku kad kako si ti spomenula mar digitalnog marketinga, mnogi klijenti uh, i velike kompanije su jako puno novaca trošile u Google oglašavanje. Znači, to je samo jedan od mnogih digitalnih kanala za dovođenje prometa na svoju web stranicu. Međutim, Danas to nije dobro, zato što je kupac svugdje u svakom trenutku i zapravo treba holistički pristup kanalima komuniciranju. Recimo osim plaćenog oglašavanja i kontenta na društvenim mrežama, tu je i email marketing gdje možete opet vraćati kupce na, nazad na svoje stranice i slične stvari. Tako da um, mislim da treba, treba dobro razumjeti gdje se vaš idealan kupac nalazi i onda prema tome odabrati, ja mislim da je za početak optimalno do tri kanala komuniciranja kako bi zapravo ljude vraćali na svoju web stranicu, informirali ih o svom proizvodu i gradili nekakvu emotivnu konekciju s njima. Da, i nemojte se pretrpati odmah na početku, kad vam kažu morate imati ovo, ono, i onda vam broje ono 20 kanala i naravno da se onda paralizirate i to fakat nema smisla. Krenite ono sa osnovnim, to je znači morate imati web stranicu kao prvo i onda ajmo reći nekakva dva digitalna kanala. Jedan s kojim ste možda uh, najviše doma, a drugi s kojima znate da su vaši kupci sigurno najviše doma i nećete pogrešiti. Da, ja bi tu čak bila toliko komotna i rekla da svakako trebate imati svoju web stranicu i svakako trebate grazit, graditi svoju bazu email pretplatnika. Jer to su, kako da velim, set godin je svoje vremeno rekao, prvo ima marketing i premišan marketing, to je jedini oblik marketinga gdje vi zapravo imate suglasnost kupca da mu pričate o svom proizvodu, potencijalnog kupca. Tako da mislim da su ta dva kanala temeljna, oni su ono, kako da velim, temelj vašeg digitalnog identiteta i poslovanja, a sve onda ovo što nije vaše nego je na neki način iznajmljeno, ajmo reći, društvene mreže i neke druge platforme i suradnje sa influencerima i slično, to neka vam bude nakon ovog što sam spomenula. Tako je, jer u svom dvorištu možete zapravo šta hoćete, imate svoja pravila. Tako je. A u tuđima ipak morate igrati po nekakvim drugim muzikama, što bi se rekla. Morate plesati, da, morate plesati po ja tuđoj muzici i onda zna biti dosta ograničavanja <laughs> ovisno o industriji u kojoj radite. E pa, ja bi za danas Andreja, onak, zarolala. Muzikalno završila. <laughs> završila bih. E, mogu još samo pozvati naše pretplatnike i slušatelje da se pretplate na naše kanale Facebook, LinkedIn, YouTube. Naravno da nas prate i dalje. Također svaki tjedan vam šaljemo i newsletter sa sadržajem namijenjenim isključivo znači pretplatnicima. Pa ako želite znati više od onoga što ovdje javno pričamo, Preplatite se i slušamo se za dva tjedna, dolazimo sa drugim dijelom ove priče. Pozdravljaju vas klice buntovnice Andreja i Barbara. Pozdrav! Pozdrav!